Zamisli da dođeš do šaltera i umjesto da ti naplate dodatnu prtljagu ili te pošalju u najduži red, službenik se prema tebi ponaša kao prema diplomatu. To nije fantazija. Ako imaš više od 65 godina, postoji paralelni skup pravila koji gotovo nitko ne koristi, jednostavno zato što većina ljudi ni ne zna da postoji. Od premium sjedala bez dodatne naplate do prolaska sigurnosne kontrole bez vađenja jedne kreme. Danas ti otkrivamo najbolje čuvana pravila zrakoplovne industrije za ovu godinu. Pravilo broj 10. Izuzeće za medicinske tekućine. Godinama slušaš da ne smiješ unijeti bočice veće od 100 ml, zar ne? Moraš baciti šampon, posebnu kremu ili ložon koji ti je potreban za kožu. Međutim, ako imaš više od 65 godina i ako su te tekućine dio tvoje zdravstvene njege, to se pravilo na tebe ne primjenjuje na isti način. Propisi američke TSA i europske sigurnosti u zračnim lukama precizirali su pojam medicinske potrebe. U to spadaju umjetne suze, kreme za artritis, mišićni gelovi ili tekući dodaci prehrani. Ključ je u proaktivnoj izjavi. Prije nego što prođeš kroz rentgen, izvadi te predmete i reci: ovo su zdravstveni proizvodi izuzeti prema ažuriranim medicinskim propisima. Službenici ih moraju pregledati odvojeno i ne smiju te prisiliti da ih baciš, čak i ako se radi o velikim pakiranjima. To je ogromna promjena koja ti omogućuje putovanje s potpunom terapijom bez ograničenja. Pravilo broj 9. Takozvana fantomska torba. Razgovarajmo o novcu. Zrakoplovne kompanije postale su majstori u naplaćivanju svega. Uskoro još samo neće naplaćivati zrak koji dišeš. Mjere ti ručnu prtljagu, važu je, i ako prijeđeš granicu za samo 1 centimetar, na ukrcajnim vratima ti naplate 50 ili čak $100. Ali jesi li znao da imaš pravo na takozvanu fantomsku torbu? Međunarodni propisi jasno navode da medicinska oprema i zdravstveni pribor ne spadaju u ručnu prtljagu. To znači da možeš ponijeti ručni kovčeg, osobni predmet i uz to još 1 treću torbu sa zdravstvenim potrepštinama. U nju možeš staviti ortopedski jastuk, tlakomjer, lijekove ili udobnu obuću za odmor. Trik je u tome da torba bude isključivo zdravstvene namjene. Ako u nju staviš odjeću ili knjige, gubiš pravo na izuzeće. Kada službenik dovede u pitanje tvoja 3 komada prtljage, odgovori: ova treća torba sadrži isključivo medicinske potrepštine i pomoćnu opremu te je izuzeta od naknade za prtljagu. To je trenutačni šahmat. Pravilo broj 8. Nevidljivo prioritetno ukrcajivanje. Postoji rašireni mit da se u avion možeš ukrcati među prvima samo ako si u invalidskim kolicima ili koristiš štake. To je potpuno netočno i samo ti oduzima vrijeme. Nova pravila pristupačnosti priznaju smanjenu pokretljivost zbog dobi, kao i takozvani nevidljivi invaliditet. Ako se brzo umaraš dok stojiš ili ti stres utječe na krvni tlak, imaš pravo zatražiti asistirano pred ukrcavanje. Na izlazu za ukrcaj priđi službeniku i reci: zbog svoje dobi i zdravstvenog stanja trebam više vremena da se smjestim u avion i molim ukrcaj u asistencijskoj skupini. Zakon zabranjuje da od tebe traže medicinsku dokumentaciju. Pustit će te prije putnika u ekonomskoj klasi, osigurati prostor za tvoju prtljagu i mirno ukrcavanje bez gurkanja. Ovo zapamti. Pravilo broj 7. Kontinuitet pratnje. Zamisli ovu noćnu moru. Ti i tvoj partner imate karte kupljene u različito vrijeme ili po različitim tarifama. Jedan je u skupini A, drugi u skupini C. Ili još gore, na sigurnosnoj kontroli vas razdvoje u različite redove. Za stariju osobu gubitak fizičke ili emocionalne podrške u golemoj zračnoj luci može biti izuzetno stresan. Pravilo kontinuiteta pratnje jamči da tvoj partner ni pod kojim uvjetima ne smije biti odvojen od tebe. Tajna je u povezivanju rezervacija. Na šalteru reci: putujemo zajedno i trebam asistenciju. Molim vas da povežete naše ukrcajne karte kako biste osigurali kontinuitet pratnje na sigurnosnoj kontroli i pri ukrcaju.
Sustav će ažurirati i kartu tvog pratitelja te mu dodijeliti iste prioritetne pogodnosti. Ulazite zajedno, prolazite zajedno i sjedite zajedno. Više nikada ne putuj s tjeskobom da ćete se izgubiti. Pravilo broj 6. Pristupačna sjedala bez plaćanja dodatnog prostora za noge. Zrakoplovne kompanije obožavaju prodavati sjedala s dodatnim prostorom za noge uz nadoplatu od $80. Ali što ako ti kažem da su mnoga od tih sjedala zakonski rezervirana za osobe s posebnim potrebama sve do 1 sata prije leta? Ministarstvo prometa zahtijeva da se pristupačna sjedala s pomičnim naslonima za ruke ili većim prostorom za noge ponude osobama koje ih trebaju iz zdravstvenih razloga. Ako imaš problema s cirkulacijom ili operirana koljena, nemoj plaćati luksuz. Dođi do šaltera i reci: tražim pristupačno sjedalo prema propisima Ministarstva prometa zbog ograničene pokretljivosti. Često će ti dodijeliti jedno od sjedala u prvim redovima bez ikakve dodatne naknade. Koristiš zakon kako bi putovao udobno bez pražnjenja novčanika. Sviđa ti se ovo? Drži se, jer sljedeće pravilo otkriva tajno mjesto u zračnoj luci pored kojeg si vjerojatno prošao 1000 puta, a da ga nisi primijetio. Ali prije toga, pretplati se na ovaj kanal. Besplatno je. Jednim klikom nam jako pomažeš. I ne zaboravi ostaviti svoje mišljenje u komentarima. Pravilo broj 5. Pristup mirnim prostorima. Svi znaju za VIP salone kreditnih kartica, one koji su uvijek prepuni. No s porastom broja starijih putnika, zračne luke su otvorile prostorije za pristupačnost, poznate i kao mirne sobe. To nisu luksuzni prostori, već oaze tišine s prigušenim svjetlom i naslonjačima, osmišljene kao bijeg od kaosa. Kao stariji putnik s asistencijom imaš pravo koristiti ih besplatno. Nećete ih pronaći označene velikim natpisima. Moraš pitati na informacijama gdje se nalazi senzorna prostorija za odmor i kako joj mogu pristupiti s asistenčnom kartom. Ove godine to je masovni trend za čekanje leta bez zaglušujuće buke terminala. Pravilo broj 4. Zajamčeno hlađenje u kabini. Putovanje s inzulinom ili lijekovima koji zahtijevaju hlađenje nekada je bilo prava glavobolja. Zaboravi na gelove koji se tope. Pravilo hladnog lanca u kabini nešto je što moraš zahtijevati s odlučnošću. Zrakoplovne kompanije dužne su omogućiti čuvanje lijekova na sigurnoj temperaturi. Moderni zrakoplovi čak imaju posebno namijenjene medicinske hladnjake. Prilikom ukrcaja obrati se voditelju kabine i reci: nosim lijekove osjetljive na temperaturu koji zahtijevaju stabilne uvjete prema propisima FAA. Možete li mi pomoći s njihovim skladištenjem? Pozivanjem na propis postaješ sigurnosni prioritet. Radije će pohraniti tvoje lijekove nego riskirati medicinski incident u zraku. A kad govorimo o izbjegavanju problema, pravilo broj 3 je ključno ako nisi vičan tehnologiji. Pravilo broj 3. Izuzeće od tehnološke naknade. Živimo u svijetu sve online. Ako nazoveš i zatražiš ljudsku podršku, često ti naplate administrativnu naknadu do $25. To je diskriminatorno i novi propisi to već priznaju. Mnoge kompanije primjenjuju izuzeće zbog digitalnog jaza. Ako ti je aplikacija zbunjujuća, imaš pravo na ljudsku pomoć bez kazne. Tajna je u tome da ti agent neće ukloniti naknadu ako to izričito ne zatražiš. Kada ti kažu cijenu, reci: kao starija osoba tražim izuzeće od naknade za telefonsku rezervaciju jer aplikaciju ne mogu lako koristiti. Naknada se odmah uklanja, samo zato što znaš svoja prava. Ne poklanjaj svoj novac samo zato što ne želiš koristiti aplikaciju. Pravilo broj 2. Čarobna rečenica na ukrcajnim vratima. Sve si učinio ispravno, zatražio si asistenciju, rezervirao posebno sjedalo, ali kad dođeš do aviona, nitko o tome ništa ne zna. Klasična pogreška sustava. Zato je pravilo broj 2 sigurnosna navika. Nikada, ali nikada se nemoj ukrcati bez izgovaranja rečenice za provjeru. Kada predaš putovnicu na ukrcajnim vratima, zastani 3 sekunde, pogledaj službenika u oči i reci: u mom profilu je evidentiran zahtjev za posebne usluge.
Možete li potvrditi da je posada u avionu već obaviještena? Ovo pitanje prisiljava službenika da provjeri sustav upozorenja. Ako je došlo do pogreške, ovo je trenutak da se ispravi. Ako to ne učiniš, a kasnije budeš trebao pomoć u 32. redu, bit će prekasno. Ova kratka rečenica jamči da će posada znati za tebe. Skoro smo na kraju. Najbolje sam sačuvao za kraj. Pravilo broj 1. Prioritet na imigraciji i carini. Stižeš nakon 9-satnog međunarodnog leta. Iscrpljen si. I dočekate red na imigraciji koji se čini beskonačnim. Vidiš praznu diplomatsku liniju. Praznu liniju za posadu. Ali jesi li znao da na mnogim zračnim lukama postoji linija ljubaznosti koja nije uvijek označena? U mnogim zemljama Latinske Amerike i u dijelovima Europe lokalni zakoni štite starije osobe u javnim postupcima. Zračna luka je javni prostor. Nemoj stati na kraj reda od 200 ljudi. Priđi službeniku koji organizira redove i izravno pitaj: oprostite, gdje se prema lokalnim propisima nalazi prioritetna linija za starije osobe? Iznenadit ćete koliko često će otvoriti traku, pustiti te kroz diplomatski prolaz ili te poslati naprijed. Većina ljudi stoji u dugom redu iz srama ili neznanja. Ti ne. Ti ćeš pitati, jer tvoje vrijeme i tvoj odmor su sveti. To je sve. Letjeti nakon 65. godine ne mora biti test fizičke izdržljivosti. Ova pravila nisu trikovi ni prljave igre. To su nužne prilagodbe koje je industrija uvela kako bi te zaštitila, ali ih loše komunicira. Ako si ikada uspio iskoristiti neku od ovih pogodnosti ili znaš još neku tajnu koju smo propustili, napiši je u komentarima i pomozi ovoj zajednici pametnih putnika. A ako želiš nastaviti otkrivati kako se svijet mijenja u tvoju korist, razmisli o pretplati na naš kanal. Vidimo se na sljedećoj destinaciji. Sretan put!